Ako ste u zadnje vrijeme ulazili na Google Play trgovinu, vrlo je moguće da ste dobili informaciju da uskoro na Google Play dolazi League of Legends, Wild Rift. Dok je ova igra u nekim azijskim zemljama već izašla, ostatak svijeta čeka ovu igru koju ćemo moći zaigrati na mobitelima, PlayStationu, Xboxu i Nintendo Switchu. U ovom videu pričat ćemo o stvarima koje trebate znati što se tiče igre i kada ona izlazi. Pa, bez daljnjeg odugovlačenja prelazim na bitne stvari. Pod broj 1. Wild Rift je gotovo isti kao i PC verzija League of Legendsa, a najveće razlike su veličina mape i duljina trajanja meča. Mapa u Wild Riftu će biti manja od one na koju smo navikli, a mečevi neće trajati više od 18 minuta. Pod broj 2. U igru ćete se moći prijaviti pomoću računa ili vam akaunta na kojem igrate PC verziju. Štoviše, oni koji se prijave sa tim akauntom će dobiti neke nagrade koje će im u početku davati malu prednost. Pod broj 3. Igrica neće biti zahtjevna i vjerojatno svi će je moći zaigrati jer danas rijetko tko ima mobitel slabiji od ovoga. Pod broj 4. Europa će ovu igru moći zaigrati od 12. mjeseca ove godine. Ne zna se točan datum, ali znamo da će izaći nekoliko dana nakon 7.12. kada igra izlazi za Australiju, Tajvan i Vijetnam. To bi bilo to. Ako vam se video svidio, puno bi nam značilo da lajkate i subscribe-ate se jer bi nam to bila motivacija za daljnje snimanje. Hvala na pažnji i pozdrav!